postane. A ovdje imam nešto paradajza, jabučar i sad ću ostaviti od njega sjeme. Imam tu i mali šer i ovaj žuti i ostavit ću sjeme. Od ovoga sam već nešto pripremila, ali treba mi još. Pa da vidimo kako ja to radim. Uzmem cjedaljku, pustim vodu i samo stisnem paradajz da izađu sjemenke. Isperem ga i tako svaki. Malo isperem sjemenke i sad idu na sušenje. Ovo je šerje. Istresem sjemenke, rasporedim i ostavim na papiru da se suše 2-3 dana dok se ovo suši. Zatim ih spakujem u vrećicu i ostavim do sadnje, do sijanja. Žuti isto tako, samo stisnem, ali sjemenke izađu, isperem i to je to. Možda još ima. Tresnuti, vratim na papir i ostavim par dana da se prosuši. Zatim na suho mjesto ostavim do sijanja. Ajde. Kad se osuši, samo spakujem u posebne vrećice jer će sjemenka nekada otpane pa da se ne bi pomiješao. I to je to.